Bože, u pomoć mi priteci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. O stvorče neba bezmjerni, što svijet od smetnje štiteći, od voda vode rastavljaš, ko među svodim postavljaš. Ti stalna daješ sjedišta nebeskim zemnim vodama, da vlaga žegu ublaži i žega zemlje ne cijepa. O duše naše Bože blag, ti trajnu milost ulijevaj, da novom varkom uzlo nas ne surva stari pakosnik. Prosvijetli vjerom razum naš i sjaj nam njezin očuvaj, da ona varke rasprši, nje nigda lažne potamni. Podijeli Oče milostiv i Sine jednak Otcu svom, što s njim i s Duhom presvetim u kraju vladaš vječitom. Amen. Hvalite Gospodina, jer vječna je ljubav njegova. Hvalite Gospodina, jer je dobar, vječna je ljubav njegova. Hvalite Boga nad bogovima, vječna je ljubav njegova. Hvalite Gospodara nad gospodarima, vječna je ljubav njegova. Jedini on učini čuda velika, vječna je ljubav njegova. Mudro sazda on nebesa, vječna je ljubav njegova. On utvrdi zemlju nad vodama, vječna je ljubav njegova. On načini svjetila velika, vječna je ljubav njegova. Sunce da vlada danom, vječna je ljubav njegova. Mjesec i zvijezde da vladaju noću, vječna je ljubav njegova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Hvalite Gospodina, jer vječna je ljubav njegova. Velika i čudesna su djela tvoja, Gospodine, svemogući Bože. On pobi prvorođence Egiptu, vječna je ljubav njegova. Izvede Izraela iz njega, vječna je ljubav njegova. Mišicom jakom, rukom ispruženom, vječna je ljubav njegova. On crveno more razdvoji, vječna je ljubav njegova. Provede Izraela posred voda, vječna je ljubav njegova. I vrgnu faraona i vojsku mu u crveno more, vječna je ljubav njegova. On narod svoj vođaše pustinjom, vječna je ljubav njegova. On udari kraljeve velike, vječna je ljubav njegova. I pogubi kraljeve moćne, vječna je ljubav njegova. Sihona, kralja Amorejskog, vječna je ljubav njegova. Oga, kralja Bašanskog, vječna je ljubav njegova. I njihovu zemlju dade u baštinu, vječna je ljubav njegova. U baštinu Izraelu, sluzi svome, vječna je ljubav njegova. On se spomenu nas u poniženju našem, vječna je ljubav njegova. Od dušmana nas naših oslobodi, vječna je ljubav njegova. On daje hrane svakom tijelu, vječna je ljubav njegova. Hvalite Boga nebeskog, vječna je ljubav njegova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Velika i čudesna su djela tvoja, Gospodine svemogući Bože. U punini vremena Bog naumi da Krist bude glava svemu. Blagoslovljen Bog i Otac Gospodina našega Isusa Krista, On koji nas blagoslovi svakim blagoslovom duhovnim u nebesima u Kristu, tako u njemu na sebi izabra prije postanka svijeta, da budemo sveti i neporočni pred njim. U ljubavi nas predodredi za posinstvo, za sebe, po Isusu Kristu, prema dobrohotnosti svoje volje, na hvalu slave svoje milosti. Njome nas zamilova u ljubljenome, u kome njegovom krvlju imamo otkupljenje, otpuštenje pristupa, po bogatstvu njegove milosti. Nju preobilno u nas uli, zajedno sa svom mudrošću i razumijevanjem, obznaniši nam o tajstvo svoje volje, po dobrohotnom naumu svojem, što ga prije u njemu zasnova, da se provede punina vremena, uglaviti u Kristu, sve, na nebesima i na zemlji. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. U punini vremena Bog naumi da Krist bude glava svemu. Kratko čitanje iz prve poslanice Solunjanima. Vama pak Gospodin dao
te jedni prema drugima i prema svima rasli i obilovali ljubavlju kakva je i naša prema vama. Učvrstio vam srca da budu besprijekorno sveta pred Bogom i Ocem našim o dolasku Gospodina našega Isusa i svih svetih njegovi s njime. Nek se, Gospodine, moja molitva uzdigne k tebi. Nek se, Gospodine, moja molitva uzdigne k tebi. Kao kad pred lice tvoje, moja molitva uzdigne k tebi. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Nek se, Gospodine, moja molitva uzdigne k tebi. Nek te vazda veliča duša moja, Bože moj. Veliča duša moja Gospodina i klikće duh moj u Bogu mome Spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me, evo, svi naraštaji zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s prijestolja, a uzvisi neznatne, gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje, prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Nek te vazda veliča duša moja, Bože moj. Pomolimo se Kristu koji ne napušta oni koji se u nj uzdaju i ponizno zavapimo. Usliši nas, Bože naš. Kriste Gospodine, prosvjetitelju naš, rasvijetli crkvu svoju svojim svjetlom, da narodima navješta veliko tajstvo utjelovljene ljubavi. Usliši nas, Bože naš. Čuvaj svećenike i službenike svoje crkve, da drugima propovijedajući sami budu vjerni u službi tebi. Usliši nas, Bože naš. Ti koji si krvlju svojom mir svijetu donio, odagnaj grijeh razdora i bič rata. Usliši nas, Bože naš. Milošću svojom priteci u pomoć oženjenima, da budu što savršeniji znak tajstva tvoje crkve. Usliši nas, Bože naš. Dobrotom svojom otpusti grijehe pokojnima, da se po tvoje milosrđu nađu zajedno sa svecima nebeskim. Usliši nas, Bože naš. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Ostani s nama, Gospodine Isuse, jer zamalo će večer. Ti koji si naš životni suputnik, srca nam ražezi, nadu potakni, da te zajedno s braćom upoznamo u pisima i u lomljenju kruha, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljemo Gospodina. Bogu hvala.